cijenimo to što, na, što takve dvije veličine kao što su Geeks i Bell govore tako nama, to znači da smo, da smo dobri i jednostavno mi smo, mi smo Hrvatska, imamo stvarno top igrače i moramo svaku utakmicu na prva pobijediti jer ne možemo se zadovoljiti ni sa bodom i, jer uvijek kad idemo, znamo naš mentalitet, uvijek kad idemo nešto kalkulirati, uvijek završi loše, tako da sutra idemo na pobjedu i da probamo riješiti odmah. Znamo da je prva utakmica u Osijeku bila, bila teška, imali smo 3 sata po bilo 35 stupnjeva, bila jedna od najtežih naših utakmica, ali pobijedili smo i u toj utakmici smo vidjeli neke stvari koje, na koje ćemo morati upatiti sutra i proučit ćemo još večeras poslije treninga i nadam se da ćemo riješiti odmah. Već sutra pitanje je da smo ali na nevi. Are you expecting a better Gareth Bale tomorrow night? Kako će znat ko u postavci utakmice igrati na činjenica koju ste već puno puta izrekli da Hrvatska ne zna igrati na nulu, to je sad rekao i Ivan, ali da ipak sutra pobjeda igra, vrstu stvar igra samo pobjeda i da nećemo srljati. Pa nemamo potrebe mi sutra nikad srljati, nemamo nikakav pricak s te strane, ali opet mi ne znamo ni braniti se, ni igrati taj zatvorni jer imamo tako kvalitetne igrače koje nam je tražili s te strane. Zato ćemo morati biti strpljivi, pametni i bit će jako važna faza obrane sutra da tu ne popleknemo, tu ne zapostavimo taj dio segment igre, jer ako gledamo tu fazu obrane jako dobro, da ćemo imati šansu prema naprijed. I mi smo svjesni da je njima pobjeda to što igra sutra, da bi on ostao u konkurenciji za drugo svoje mjesto, tako da s te strane će biti veliki pritisak na njima. Momčad koji ima Bale-a u ekipi je ekipa za respekt,